srednjovjekovna kula Hercega Stjepana Kosače u Ljubuškom povijesno je jako vrijedan lokalitet za cijelu BiH. Tvrđava je jedino kasno srednjovjekovno utvrđenje zapadno od rijeke Neretve u Hercegovini. Ovo povijesno bogatstvo nije u dobrom stanju. Stanje je jako loše, posebice usred ovih seizmičkih djelovanja još tamo u drugoj polovici 20. stoljeća. Kula se je jako oštetila, posebice ovaj središnji dio kule Herceguše, tako da su potrebni veliki radovi na konzervaciji, restauraciji, rekonstrukciji i središnjeg dijela i okolnih bedema. Da bi se mogla prikupiti sredstva za obnovu kule, općina Ljubuški u suradnji s javnim poduzećem Parkovi kao i s Federalnim ministarstvom kulture i sporta počinje raditi na tehničkoj projektnoj dokumentaciji. Radimo na izradi projektne dokumentacije, tehničke projektne dokumentacije koja obuhvaća plan konzervacije, plan restauracije, plan rekonstrukcije, određene planove arheoloških istraživanja, opisa radova, troškovnika. Projektnu dokumentaciju ćemo iskoristiti za apliciranje na poziv europskih fondova kroz program Interreg IPA fondova koji izlazi sad na natječaj, njegov izlazi sada na proljeće. Ono što je jako bitno za spomenuti da ti natječaji su iznimno pogodni za ono što je potrebno nama za lokalitet tvrđave Herceg Stjepana, a to znači drugim riječima da se kroz ovaj natječaj financira obnova, odnosno infrastrukturalni radovi na kulturno-povijesnoj baštini. Prije dva mjeseca završeno je i asfaltiranje prilazne ceste do same kule. Projekt je provodila razvojna agencija HERAG, a financiran je sredstvima Europske unije. Ja vjerujem, dobar dio Ljubušaka nije bio na ovome lokalitetu prije dok se nije uradio ovaj put. Označili smo turistički ove lokalitete, znači ne samo na području Ljubuškog, već na području Županije Zapadno-Hercegovačke i Hercegovačko-Neretvanske županije. Još jedna zanimljivost da smo nabavili kostime za počasnu gardu Herceg Stjepana. Na projektnoj dokumentaciji počinje se raditi već idući tjedan i koštat će oko 100.000 maraka. Prikupljanje projektne dokumentacije trajat će oko pola godine. Nakon toga hercegovački simbol mogao bi zasjeti u novom ruhu.